Heroda da ga ubije, oslikavaju čovjekov odgovor prema Bogu kroz cijelu povijest. Bog dolazi tiho i nenametljivo i prihvaćaju ga jednostavne i otvorene osobe, bez obzira na svoj položaj, bogatstvo, vlast, obrazovanje pa i grešnost. Jer sam će Isus reći, nisam došao zvati pravednike, nego grešnike na obraćanje. Ne trebaju zdravi, nego bolesni liječnika.